Postoji jedna riječ od 2 slova koja može promijeniti tvoj život. Ne treba ti novac da je izgovoriš. Ne treba ti hrabrost heroja. Treba ti samo razumijevanje zašto ti je toliko teško. Ta riječ je ne. Ako si ikad rekao da, a mislio ne, i onda satima osjećao kako te nešto izjeda iznutra, ovaj video je za tebe. Ostani do kraja jer ću ti pokazati tačno kako to promijeniti. Znamo svi reći ne kada nam neko ponudi hranu koju ne volimo. Ali kada nam neko ponudi teret koji ne možemo nositi, odjednom zaboravimo tu istu riječ. Zašto? Jer nas niko nije naučio da je ne kompletna rečenica. Naučili su nas da budemo ljubazni, pristupačni, korisni, da ne razočaramo, da ne izgledamo sebično, da ne pravimo probleme. I tako godinama gomilamo obaveze koje nisu naše, nosimo teret koji nismo birali. I pitamo se zašto smo iscrpljeni, zašto smo odsutni, zašto se osjećamo kao da živimo tuđi život. Odgovor je jednostavan, jer nismo naučili postavljati granice. Zašto mi je teško reći ne? Strah od odbacivanja. Duboko u nama postoji primalni strah. Ako razočaram nekoga, izgubiti ću ga. Ako kažem ne šefu, otpustit će me. Ako kažem ne prijatelju, neće me više zvati. Ako kažem ne porodici, bit ću označen kao sebičan. Ovaj strah nije iracionalan. On je naučen. Kao djeca, mnogi od nas su naučili da ljubav dolazi s uvjetima. Da si voljena kada si poslušan, kada pomažeš, kada ne praviš probleme. I tako odrastamo s uvjerenjem da naša vrijednost ovisi o tome koliko smo dostupni drugima. Grižnja savjesti. Čak i kada uspijemo reći ne, odmah dolazi grižnja savjesti. Trebao sam pomoći. Nije to bila velika stvar. Sad se sigurno ljuti na mene. Grižnja savjesti je glas koji su drugi ugradili u tebe. Nije tvoj glas. To je glas svih koji su te ikad natjerali da se osjećaš loše zbog svojih granica. Manipulatori. Energetski vampiri i manipulatori ne biraju nasumično svoje žrtve. Oni traže ljude koji ne znaju reći ne. Ljude koji se osjećaju odgovornim za tuđe emocije. Ljude koji se boje konflikta više nego vlastitog istrpljivanja. Kada jednom prepoznaju takvu osobu, znaju da mogu uzimati bez granica. Energetski vampir. Energetski vampir nije nužno loša osoba. Često je to neko ko uvijek ima problem koji treba tvoju pažnju. Razgovori s njim uvijek završe tako da se ti osjećaš iscrpljeno. Nikad ne pita kako si ti ili pita, ali ne čeka odgovor. Uvijek je u krizi, uvijek treba spašavanje. Nakon svake interakcije osjećaš se kao da si izgubiola energiju. Ključna razlika između prijatelja i energetskog vampira, reciprocitet. Prijatelj uzima i daje, vampir samo uzima. Manipulator. Manipulator je svjesniji od energetskog vampira. On ili ona koristi krivnju kao alat nakon svega što sam uradio za tebe. Koristi usporedbu. Svi drugi bi mi pomogli. Koristi tišinu kao kaznu kada ne dobiješ ono što želi. Pravi se žrtvom kada postavljaš granicu. Preformulira tvoje ne kao napad na njega ili nju. Manipulator ne prihvata granicu kao informaciju. Prihvata je kao izazov. G. Praktični vodič. Korak 1. Prihvati da ne treba opravdanje. Ovo je najvažnija stvar u ovom videu. Ne je kompletna rečenica. Ne trebaš objašnjavati zašto. Ne trebaš se pravdati. Ne trebaš lagati da imaš drugi plan. Kada počneš previše objašnjavati, daješ manipulatoru materijal za pregovaranje. Što više objašnjavaš, to više prostora ostaviš za pritisak. Jednostavno, ne mogu to uraditi. I stani. Korak 2. Koristi tehniku kratkog ne. Umjesto dugih objašnjenja, koristi kratke jasne odgovore. Hvala što si pitao, ali ne mogu. To mi ne odgovara. Nisam u mogućnosti. Ne, hvala. Nema možda. Nema vidjet ćemo. Nema pokušat ću. Ove fraze su lažna nada i samo odgađaju konflikt. Korak 3. Tehnika broken record za manipulatore. Kada manipulator ne prihvata tvoje ne i počne pritiskati, koristi istu rečenicu iznova i iznova, mirnim glasom. Oni zašto ne možeš, nije to velika stvar. Ti razumijem da ti je važno, ali ne mogu. Uvijek imaš izgovor. Ti razumijem da si razočaran, ali ne mogu. Oni mislio sam da smo prijatelji. Ti i dalje ne mogu. Ne ulaziš u raspravu, ne braniš se, samo ponavljaš. Manipulator nema materijal za borbu jer se ne boriš. Korak 4. Postavi granicu bez izvinjenja. Mnogi od nas počinju granicu s žao mi je, ali prestani se izvinjavati za vlastite granice.
Umjesto žao mi je, ali ne mogu doći, reci ne mogu doći. Umjesto izvini, ali to mi ne odgovara, reci to mi ne odgovara. Izvinjenje šalje poruku da se osjećaš krivo, a nisi kriv za to što čuvaš sebe. Korak 5. Prihvati da ćeš izgubiti neke ljude. Ovo je teška istina, ali je važna. Kada počneš postavljati granice, neki ljudi će otići. I to je u redu, jer ti nisi izgubio prijatelja. Izgubio si nekoga ko je bio tu samo dok si bio dostupan bez granica. Pravi prijatelji poštuju tvoje granice. Manipulatori odlaze kada ih postave. Odlazak manipulatora nije gubitak. To je čišćenje. Grižnja savjesti nakon ne je normalna. Posebno na početku. Ali postoji razlika između zdrave grižnje savjesti i naučene grižnje savjesti. Zdrava grižnja savjesti dolazi kada si zaista povrijedio nekoga bez razloga. Naučena grižnja savjesti dolazi kada si samo zaštitio sebe, a naučili su te da je to sebično. Kada sljedeći put osjetiš grižnju savjesti nakon ne, postavi sebi ovo pitanje. Da li sam nekome nanio štetu ili sam samo zaštitio sebe? Ako je odgovor zaštitio sam sebe, grižnja savjesti nije zaslužena. To je samo stari glas koji pokušava da te vrati u stare obrasce. I evo za kraj videa. Reći ne nije sebičnost. To je samo poštovanje. Svaki put kada kažeš ne onome što te iscrpljuje, kažeš da sebi. Kažeš da svom miru, svom vremenu, svojoj energiji. I s vremenom, što više vježbaš, grižnja savjesti se smanjuje. Jer počinješ vjerovati da tvoje potrebe vrijede, da tvoje granice nisu napad na druge, nego briga o sebi. Počni danas, jedna mala granica, jedna kratka rečenica, ne mogu to uraditi, i stani, bez objašnjenja, bez izvinjenja. Samo stani i osjeti ko biti na svojoj strani. Napiši u komentarima koja ti je situacija najteža za reći ne. Porodica, posao, prijatelji, gdje ti je granicu najteže postaviti? Hvala što si pogledao ili pogledala. Ako ti je ovaj video pomogao, podijeli ga s nekim kome treba. Pretplati se i pritisni zvonce. Novi video svake sedmice.